Optužen se izriče novčana kazna u iznosu od 1000 konvertibilnih maraka. Treća optužena Demir Mahmut Čehajicu za izvršenje produženog kaznenog djela uništenja izbornih isprava iz članka 199 Kaznenog zakona Federacije Bosne i Hercegovine u opisanim radnjama pod točkom 1 i 2 optužnice utvrđuje kazna zatvora u trajanju od 7 mjeseci. Za izvršenje kaznenog djela sprečavanja službene osobe obavljanju službene radnje iz članka 358 stavak 2 u vezi sa stavkom 1 Kaznenog zakona Federacije Bosne i Hercegovine opisanu radnjama pod točkom 1 optužnice utvrđuje kazna zatvora u trajanju od 8 mjeseci. Za izvršenje kaznenog djela sprečavanja službene osobe obavljanju službene radnje iz članka 358 stavak 1 Kaznenog zakona Federacije Bosne i Hercegovine, opisano radnjama iz točke 2 optužnice, utvrđuje se kazna zatvora u trajanju 3 mjeseca, pa primjenom članka 54, 55 i 56 Kaznenog zakona Federacije Bosne i Hercegovine, treće optuženo Demir Mahmut Čehajic osuđen jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 1 godine i 4 mjeseca. A za izvršenje produženog kaznenog djela oštećenje tuđe stvari iz članka 293 stavak 1 Kaznenog zakona Federacije Bosne i Hercegovine opisano u radnjama točke 1 i 2 optužnice izriče mu se novčana kazna u iznosu od 1000 konvertibilnih maraka. Temeljem članka 212 stavak 3 zakona